Hrvatskom pozdraviti, ovo je tu Slavonija Žita, očekivano vodstvo. Luna Kalešić će predati. Malo je bilo problema u koraku, čini se ovdje, ovo je sada tu Nikolina Čosić. Zatim za Murska središća bi trebala biti Mika Jabrešić, a za Aga 3 Patricija Trokar. Ja uvijek čitam kako mi je na startu listu navedeno, pa ako pogriješim redosljed isprika. Tamo se sada ulazi u prvu stazu, čeka se izmjena 4x400, tamo bi trebala biti Melani Bosić, pa kao najjača u ovoj konkurenciji za svoju štafetu. Pratimo naravno koliko mogu ići one. Vidit ćemo mogu li možda napasti juniorski rekord. Juniorski rekord ovdje iznosi 1.45.01. Slavonija ovdje je opasno prijeti tom rezultatu. Da vidimo da li možda već u skupini broj 1 ćemo dobiti taj rezultat. Čini se da hoćemo. To će biti novi hrvatski juniorski rekord. 1.43.09. Slavonija ovdje pobjeđuje u svojoj skupini. Zapisat ćemo to vrijeme. To je vrijeme koje možda moglo donijeti i postolje. Čekat ćemo kulipeno. Ali ovo je znači novi hrvatski juniorski rekord, pa evo pozdravimo pljeskom Čosić.